Dakle, prije nego što počnem, ovo je
zvao ovdje da dođu, ne znam jesu došli, ali uzeo sam im ovaj naslov, odnosno ne naslov nego stih iz pjesme. Međutim, kod vas se to više ne radi o čiji je tata, nego čiji je deda bio, ali evo, dakle, ako pitate tate, da li su bili ustaše partizani, teško da će, da je nečiji bio. Pod naslov je puno bitniji. Da li se mi danas suočavamo s prošlošću, da li se mi obračunavamo s vlastitom prošlošću i na koji način to radimo? Pa krenimo. Ja ću krenuti sa par stvari danas. Dakle, da vidite posljedice, jer ono što me često pitaju i što ja često govaram, ono što danas imamo oko sebe su posljedice nedosljednosti iz 90-ih godina. Da vidite, dakle, krenut ćemo danas. Jeste spremni? Dobiva mulu, ili mulu, kako hoćete, mulu, vidite.
2016. godina ljeto. Dakle, čovjek koji je potpisao ovo. Idemo dalje. Ovo je jedan časopis koji se zove Vojna povijest i njemu se govori o vojnoj povijesti. Ovo je naslovnica sa Jurom Francetićem i nije sporno. Dakle, Jure Francetić, ustaški zapovjednik, to nema dakle nikakve spore, zapovjednik Crne legije, do pada aviona i do svega što se dogodilo. Međutim, u tom broju je i članak o Juri Francetiću, koji, kažem, započinje karizmatični zapovjednik, elitne Crne legije, i onda, dakle, niti jedno spomena, dakle, Jure Francetić je inače potpisao brojne egzekucije zarobljenika, ljudi, dakle, u Bosni i tako dalje, tako dalje. Ovdje, recimo, zanimljiv tekst koji kaže, što meni uopće nije uopće bilo jasno što su htjeli, što je pisac htio reći, piše ovako: nakon Srebrenice 95. godine podignuto mu je nekoliko spomenika koje su službene vlasti dale porušiti. Dakle, zločeste službene vlasti. A ovdje uz ovu ilustraciju je, uz ovaj tekst je ilustracija Jure Francetić u kožnom kaputu. I zato ovdje piše: na ilustraciji u poznatom kožnom kaputu i visokim čizmama i zaključak teksta: nedostaje mu samo fotografski aparat oko vrata. Dakle, o Juri Francetiću tekst završava i tekst počinje i traje tako. Ovo je obnovljeni, već je prije toga bio jedan, pa je tvorn. Dakle, ovo je spomenik, ogranak Slunj, slava ovdje umrlom legendarnom borcu protiv četnika, hrvatskom vitezu Juri Francetiću. I za kraj, jedan čovjek koji redovito drži mise zadušnice za poglednika Antu Pavelića, pater Lasić. Samo zapamtite ovo ime zbog toga kad se vratimo u 90. godine. Naime, nije sporno, niko ne spori pravo crkve, pravo svećenika da drži mise zadušnice za bilo koga, kao što se često zna i isticati. Često se znali isticati, može se držati misle i za Marksa i za Lenina, nekako se ne drže baš, uvijek se pogodi slučajno poglednik. Ali ono što meni u cijeloj priči, a to ću vam i kasnije nekoliko puta naglašavati, što je u stvari velika nedosljednost, licemjerje, pa ako hoćete i kukavičluk, je da se u stvari ne može reći jasno i glasno što se u stvari misli. A ja ću vam kasnije pokazati, dakle, sjetite se imena patera Lasića. Još samo malo, današnjice, ovo je poluslužbeni dokument koji dijeli društvo. Dakle, nekoliko podataka o logoru Jasenovac. Logor u Jasenovcu bio je radni logor, u njemu su većinom bili internirani djelatni protivnici NDH, pretežno Hrvati, uz manji broj muslimana i Srba. Logor su upućivani s rokom internacije i tako dalje, osim njih u logoru je bila skupina Židova. I tako dalje, i tako dalje. U jesenjačkom logoru nije bilo masovnih serijskih ubojstava, logoru je bilo, dakle, 800 zatočenika, i tako dalje. Ovo dijele službeno suradnici, ljudi koji djeluju u okviru društva koje se zove Društvo za istraživanje trostrukog logora Jasenovac. Da li je Jasenovac bio logor nakon 45. Da li o tome treba istraživati, raditi? Apsolutno treba, svaki rad. Međutim, ono što ću cijelo vrijeme ponavljati i ovo društvo, ali i brojni drugi intelektualci, povjesničari, političari, ljudi iz show biznisa, ono što rade je upravo suprotno. Dakle, pokušavaju dokazati da od 41. do 45. se ništa nije dogodilo. Ali vratit ćemo se na to kasnije. Najnoviji slučaj, usporedit ću ga sa Za dom spremni. Dakle, da li Hrvati, hrvatski građani, ispričavam se, koji žive u Hrvatskoj i osjećaju se pravoslavcima, da li oni žele biti pripadnici Hrvatske ili Srpske pravoslavne crkve, to je na njima da odluče. Postoje, dakle, da li oni žele izdvojiti se ili ne, prepustimo to ljudima
42. do 45. godine. Nastalo je kako i zašto? U travnju 41. godine, odmah kada kreće teror, prije svega prema Srbima, zatim prema Židovima, krenulo se na tri načina rješavati srpsko pitanje. Izgon iz zemlje, to je dobro išlo u početku, ali nije išlo do kraja, jer previše bilo Srba. Drugi je bio prelazak na vjeru, pokrštavanje, kako se kolokvijalno kaže, i istrebljenje fizičko. Međutim, što je ovo sve skupa uzrokovalo? Jačanje pokreta otpora, jačanje ustanka, i u jednom trenutku krajem 41. godine Hitlerovi opunomoćenici u Hrvatskoj se žale da im u stvari situacija vojno-sigurnosno katastrofalna, prvenstveno jer Srbi masovno pred terorom bježe, dakle ja sad ne citiram komunističke udžbenike niti povjećare, nego njemačke dnevnike, ljudi koji, dakle, Weizera, von Horstenama i tako dalje. Dakle, i oni apeliraju, između ostalog, na poglavnika da proba nekako prema Srbima drugu politiku, i jedan od tih, da tako kažemo, produkata je osnivanje Hrvatske pravoslavne crkve, tako da ti ljudi mogu ostati u Hrvatskoj, ali ako će biti Hrvati, pravoslavne vjere, ne više Srbi. 42. godine u travnju se osniva Hrvatska pravoslavna crkva, poglavnik imenuje poglavara te crkve, tu dolazi jedan stari ruski svećenik koji je tad bio na Fruškoj gori 80 nešto godina, Germogen, i ta će crkva postojati do 45. godine. Dakle, kao i za dom spremni, nikada prije institucija koja se tako zvala nije postojala, osim u tom periodu. Ja nisam htio ulaziti u sve, samo sam malo prosurfao. Ovo je, dakle, jedna stranka koja ima i sudovi negdje u vlasti, uglavnom ide na izbore, koja, dakle, ima potpuno, dakle, nisu samo dečki iz HOS-a ti koji imaju za dom spremni, dakle, jedna stranka, ovo mi je još zanimljiviji primjer koji pokazuje onu jednu, neću reći neprincipijelnost, nego u principu kukavičluk, da budemo otvoreni. Ovo je iz jedne političke stranke, na njihovoj stranici možda naći ovaj plakat, koji onako lijepo izgleda. Mač. I jedno geslo koje vam onako može nam svima zvučiti, dakle, braniti čast i slobodu Hrvatske, vrhovna je dužnost svakog Hrvata. Malo onako izgleda staro i sve skupa, ja sam mislio ono, otkud nekud je to bilo poznato. I onda sam išao malo kopati i našao sam čije je to geslo. Dakle, braniti čast i slobodu Hrvatske vrhovne je dužnost svakog Hrvata, izgovorio je poglavnik. Ali ono što je još zanimljivije, taj plakat u originalu izgleda ovako, sa malom razlikom, dakle, vidite, dakle, ovdje toga nema, ovdje toga ima. Dakle, slovo U. Dakle, ovaj plakat iz vremena nezavisne države Hrvatske, koji se danas koristi, i opet ću se vratiti na ono što 100 puta ponavljam. Naravno, nema je iluzija da u Hrvatskoj ne postoje ljudi koji se smatraju ekstremno desnima, koji imaju takve svjetonazore i rasističke i ovakve, takve, pa postoje u Norveškoj, postoje u Njemačkoj, postoje u Finskoj, postoje svuda, pa zašto ne bi postojali i u Hrvatskoj? Ja se s tim ne slažem, ne želim živjeti u takvom društvu, ali postoje. Međutim, ovdje se vas, prije svega, uključujući mene, samo što, eto, nešto imamo više godina, se pokušava uvjeriti, ne, nema to nikakve veze s 41. i 45. Dakle, mi to smo sami izmislili, ovaj plakat, i ovo geslo baš dobro zvuči. To je ono što je licemjerno. I to ono što se događa od 90. godine do danas, vidjet ćete kako u stvari je to krenulo i zašto je krenulo. Idemo na temu, na 90. Ako uspoređujemo situaciju od 45. do 90. godine i u historiografiji i u nastavi povijesti koja je bila u Hrvatskoj, odnosno koja je bila u Jugoslaviji, nema toga ko se neće složiti da se radilo o ideologiziranoj, kako recimo se često govorilo, marksističkoj, režimskoj historiografiji, nastavi povijesti. Dakle, tu nema spora. Utjecaj partije je bio prisutan, jak, kako god hoćete. Da li je bila tendenciozna? Apsolutno. Fenomeni poput onih koji nas spajaju,
bratstva jedinstva, ravnopravnosti svih naroda, spolova, zanimanja, svega, dakle, sve se isticalo u tom smjeru. Jer naravno, završio je krvavi rat, u kojem su svi bili protiv svih, ali doslovno svi protiv svih. Ovih dana radim baš na, evo ovdje ima dakle mojih kolega, pa mogu se i kasnije uključiti, ali evo tu je Goran koji se time puno više bavi od mene. Radio sam dakle na dokumentima, gledao sam dokumente o suradnji Ustaša i Četnika. Ne samo u Bosni, nego i u Lici. Dakle, Ustaše i Četnici zajedno slave, dogovaraju se protiv partizana i tako dalje. Dakle, bio je krvavi rat, svih protiv sviju. I sada vi taj rat trebate završiti i reći, e sad gradimo društvo u kojem smo svi ravnopravni. Ima svakom od nas ovakvih i onakvih, ali idemo graditi novu svijetlu budućnost. I naravno bila je selektivna. Neke teme se nikad nisu obrađivale, neke teme su prešućivane, neke teme su relativizirane. O zločinima poslije Drugog svjetskog rata koji su više nego evidentni, o Bleiburgu, o onome što se događa nakon Bleiburga, nema nikakvog spora, o Golom otoku, o odnosu prema neistomišljenicima i 45. ali i 55. i 75. i 85. Naravno se o tome nije govorilo. Ali se jako govorilo, naglasak je bio i na narodnooslobodilačkoj borbi, i na socijalizmu, i na Titu i njegovom kultu ličnosti itd. Drugim riječima, imali smo glorifikaciju narodnooslobodilačke borbe, komunizma, socijalizma, i s druge strane demonizaciju svih onih koji su bili s druge strane, kako se to nazivalo tada, domaćim izdajnicima, odnosno kolaboracionistima. Međutim, cijelo ovo vrijeme imate i paralelni narativ koji se stvara od 45. do 90. godine u emigraciji. Pričemu kad govorim ovdje emigracija, naravno da trebamo napraviti distinkciju, bilo je dakle među emigrantima i političkim emigrantima, ne samo ovdje prije svega govorimo o političkim emigrantima. Bilo je među političkim emigrantima bilo oni koji su stvarno bili vrlo demokratski orijentirani. Ja sam s jednim takvim u Londonu radio svoje vremenu intervju sa gospodinom Chrisom Cvijićem, katoličkim intelektualcom, članom Britanske akademije koji je dakle, otišao iz Jugoslavije, nije bio dakle, komunista, pače suprotno, međutim je bio demokrat i uvijek je govorio na taj način. Bilo je tu i Tihomila Rađe i dakle sad da ne ulazim u Jakša Kuševića. Ali ruku na srce bilo je ljudi, što je meni sad nevjerojatno da danas se uvjerava i kad to kažete kao da to nije istina, a ja sam s tim ljudima 91. godine bio u ratu, koji su mi došli kad sam pitao šta ste radili u emigraciji, po zanimljivu rekao je podmetio sam eksploziv pod ambasade jugoslavenske. Dakle, ja sam pitao pa šta, dakle, bio sam terorist. I dakle, imate filmove dokumentarne o tim ljudima koji sami sebe tada nazivaju teroristima. Dakle, kad govorimo o emigraciji, možemo govoriti o svemu, ne treba naravno generalizirati, ne treba govoriti o svima na isti način, ali ja kad ovdje govorim o 45. do 90. godine, održava se i stvara se jedan potpuno drugačiji narativ. Zašto nam je to bitno vidjeti? Dakle, također historiografija i tumačenje povijesti je ideologizirano, ali ovaj put ne kroz komunizam, nego kroz, dakle, kroz hrvatski nacionalizam, kroz ustaški pokret, tendenciozna, kako kaže Nada Kisić-Kolanović, ona je bila nostalgično-apologetska, selektivna naravno, naglasak je uvijek na činu stvaranja. 10. travnja je uskrsnuće Nezavisne države Hrvatske, što je bilo 11. travnja 41. a kamoli 42. 43. 4. to nije bitno. Sam čin stvaranja je bitan, ključan i jedino ćemo o njemu govoriti, odnosno, ne jedino o njemu, nego i o onome što se događa u svibnju 45. i nakon svibnja 45. Ta dva momenta, da li je bilo Jasenovca, da li je bilo Jadovna, da li je bilo Rasnih zakona, da li je bilo potpisivanje sporazuma sa Hitlerom, to o tom neću. Dakle, imamo opet glorifikaciju jednu i demonizaciju drugu. I što se događa? Događa se 90. godina kada se sada dva narativa clash. Dakle, dolaze dva narativa koja su potpuno drugačija. Crno i bijelo. I imate sad crno i bijelo. 90. godine prvi izbori.
demokratizacija naravno i znanosti i obrazovanja, jedan drugačiji pristup, multiperspektivan, kritički pristup i tako dalje. Kao što vidite i danas sa kurikularnom reformom to baš ne ide. Naravno, trebalo je kritički pristupiti neuralgičnim točkama hrvatske povijesti, posebno 20. stoljeća, a to su naravno Drugi svjetski rat, jugoslavijski i socijalistički period i naravno i djelovanje emigracije. Jer u socijalizmu se nama o ovoj emigraciji, uglavnom političkoj emigraciji, govorilo kao teroristima. Što sam malo rekao, naravno da svi nisu bili teroristi. Ali se u emigraciji o sebi govorilo isključivo kao borcima za hrvatsku neovisnost. A nije baš da su svi samo pjesme pisali. Da li smo to dobili? Da li smo dobili neideologiziranu, netendencioznu, neselektivnu i historiografiju i nastavu povijesti, pokušat ću sada na nekoliko primjera pokazati i u javnom prostoru i u udžbenicima. Sve je krenulo dobro. 90. godine, da sad gledate malo i da krenete gledati samo po papirima, ispada super. Ko su osnivači Hrvatske? Ko su osnivači hrvatske obrane? Krenimo redom. Dakle, osnivač Hrvatske broj 1 je Franjo Tuđman koji je bio partizan, koji je bio general Jugoslavenske narodne armije i kasnije predsjednik Hrvatske i vrhovnik Hrvatske vojske. Drugim rečima, čovjek je bio antifašist. I dakle, naravno, to daje nekakav postrek, ok, dakle, prema antifašizmu će biti onda ovako. Čovjek nikad nije bio ustaša. Naprotiv, borio se s njima. Ja ne bih se volio postavljati ona pitanja, glupo je pitanje, ali zanima me kako bi, dakle, partizan Franjo Tuđman 42. ili 3. godine reagirao da pred njim se nađu ustaše. Ali ne znam koliko bi dijalog i kako bi izgledao taj dijalog. U svakom slučaju, ovdje krećemo s jednim velikim problemom o kojim danas se često govori, kojeg se kasnije možemo dotaknuti, a to je zvijezda petokraka, treba li ju zabraniti ili ne. Naime, ko prvo nećemo ju zabraniti, jer će Europski sud poništiti tu zabranu, kao što je poništio Mađari. Ali zašto mi ne možemo to brisati? Zašto mi ne možemo provesti lustraciju? O tome sam 100 puta govorio. Zato što se u Hrvatskoj demokracija nije uvodila na isti način kao u Mađarskoj, Bugarskoj, Rumunjskoj. Mi smo imali rat. I 100 puta sam rekao na vlastitom primjeru. Ja sam u ljetu 1991. godine u uniformi, sa mnom je dečko koji je 86. godine bio u SUP-u, inspektor u SUP-u, prisluškivao je hrvatske neprijatelje. Javlja se kao dobrovoljac u rat, biva ranjen, nakon toga postaje heroj i šta ćemo mi sada, šta ćemo ja reći, lustrirati zato što je bio u represivnom aparatu socijalističke Jugoslavije. Ili primjer broj 2. Čovjek je 4 godine svaki dan imao zvijezdu petokraku na čelu. A onda je završio rat i onda je šta napravio? Onda je u sljedećih 15 godina išao na posao svaki dan sa zvijezdom petokrakom na čelu. I napravio do čina generala Jugoslavijske narodne armije. I to kada? U vrijeme Bleiburga, ne kažem da on odgovara za to. U vrijeme Bleiburga, u vrijeme Golog otoka, u vrijeme suđenja Stepincu, u vrijeme suđenja ili ubijanja Hebranga, odnosa prema crkvi i svega ostaloga. Dakle, kako ćemo sad reći? Kako ću ja reći vama, mojim studentima, dakle, gledajte, 10 godina je Franjo Tuđman, ajmo, ok, budemo iskreni, od kraja 60. godina, 30 godina je Franjo Tuđman disident i borac za hrvatsku neovisnost. Ali 30 godina prije toga je svaki dan sa zvijezdom petokrakom na čelu. To je hrvatska povijest, 20. stoljeća. Zato mi nismo Mađari, zato nismo Bugari, jer smo imali svoj antifašistički pokret. Imali smo ljude koji su se bodali za Hrvatsku na ovakav način. I to moramo shvatiti, to je kompleksnost hrvatske povijesti 20. stoljeća. Primjer 2. Ne znam da li neko prepoznaje, možda sada, ne mislim na Josipa Broza Tita, nego... Dakle, general Janko Bobetko, osobno sam, dakle, s njim 1991. godine bio, partizan, general Jugoslavenske narodne armije malo duže, dakle, on je bio jedno 30 godina u Jugoslavenskoj narodnoj armiji, i onda osnivač obrane Hrvatske, zapovjednik Zbora narodne garde, dakle,
čovjek koji je ključna osoba i ne samo to, nego i jedan od osnivača HDZ-a i on je njegov sin. Primjer 3, mladi potporučnik Martin Špegelj, partizan, general, oni se čak uletio u kadar, Petar Stipetić, također general Jugoslavske narodne armije, također pobjednik u Oluji, osnivač obrane, a kasnije, dakle, a prije toga, inače ne znam koliko znate za generala Špegelja, bio je, imao je jednu zanimljivu funkciju, bio je komandant sprovoda Jugoslavskog ugroza u Titu 80. godine, no to je neka druga priča. Nabrojao sam samo 3, mogli bismo ići dalje, nabrajati ljude koji su igrali važne funkcije. Sad, kako ćemo postupiti prema tome, dakle, a da se ja vratim na našu temu, dakle nije nam tema ilustracija, zadnji put kad sam govorio na tribini ilustraciji, policija je korigirala, tako da neću započeti uopće, ako on ima bilo ko da ima te namjere, molim vas nemojte, neću više ilustraciju. Dakle, ovako je krenuo odnos prema antifašizmu 90. godine. Imate 3 čovjeka koji su vrlo važne funkcije, koji su hrvatski antifašisti. Onda je došao Ustav. I jedna zanimljiva stvar koja se uvijek previđa, svi ste čuli vjerojatno već te priče, ima li u Ustavu, nema. Dakle, piše, tisućljetna samobitnost i tako dalje, suverenost, nasuprot proglašenju nezavisne države, a u odlukama Zemaljskog antifašističkog vijeća. Ali nije to, ali nastavak svi nekako zaboravljaju. U nastavku tog našeg Ustava piše i, a potom u Ustavu Narodne Republike Hrvatske i Ustavima Socijalističke Republike Hrvatske. Dakle, koji imaju grb sa jednom petokrakom. Dakle, to je taj kontinuitet koji se naglašava ovdje. I opet neću sad ulaziti u to, samo sam htio navesti kao primjer. Dakle, opet, dakle, 90. godina. Došla je 91. godina, umire prvi zapovjednik prvog partizanskog odreda Vlado Janić Capo iz Siska i dobiva jedan vrlo tugaljiv njegov obitelj telegram koji su mi dali, u kojem između oslo kaže vijest od smrti Vlade Janića Cape me ražalostila, general je bio legendarna ličnost antifašističke borbe hrvatskog naroda, kad pripadnik komunističke partije pružio primjer nacionalnog poštenja, odan viški bla bla bla. Ovo nije poslao Ivica Račan, a nije ni Milorad Pupovac, a ne tako se pomislio, nije, nego Franjo Tuđman. A ako se pitate zašto baš on njemu šalje, možda odgovor ovo kozaračko kolo. Dakle, ovo je glavna personalna uprava Jugoslavenske narodne armije 59. godine u kojoj Vlado Janić Capo, ljudi raz, dakle, ako se sjećate, predsjednik Tuđman je stvarno bio visok čovjek, a Capo je bio još više od njega, dakle, ogromno promotiv. Oni su ovdje malo se, naravno, uhvatili u kolce, zaplesali, jer je Capo odlazio u mirovinu, Tuđman mu je bio ispod njega. Dakle, pazite, ovo je generalna, glavna personalna uprava Jugoslavenske narodne armije. Mjesto gdje se kadroviraju oficiri Jugoslavenske narodne armije. Dakle, sve izgledalo, sve ide super. Međutim, sad ćemo vidjeti kako je to izgledalo u stvari dok su antifašisti osnivali Hrvatsku, dok smo u Ustavu imali Hrvatsku i dok smo prvi put u povijesti dobili dan antifašističke borbe. Nismo ga tad imali, bez druge ljudi. Poslužit ću se jednim citatom od jučer kojega sam uhvatio. Dakle, mi ne želimo poveznice s drugim svjetskim ratom. Temelj nam je jedino Domovinski rat. To je iz jednih novina jučer, dakle, povodom postavljanja ovih tabli svih. Rekao sam već 100 puta. Drago mi je što se ovo dešava i posebno mi je drago što vidimo ovakvu reakciju relevantnih tijela hrvatskih. Nikada nisam rekao, niti mislim da su svi dečki koji su bili u HOS-u ustaše, da se ovom razumimo, niti mislim da su svi ikad podržavali ikakvu ustašku ideologiju. Sjećam se puno sa mnom 1991. godine, ja sam imao 18 godina, nisam služio vojsku, ali su me primili, ne HOS. Ali znam dečke koji su bili mlađi od mene i koje niko nije htio primiti, jer su bili mlađi od 18, pa su se onda ulazili u HOS. Nikakve veze, nikakve s ustašama nisu imali. Međutim, oni koji su to zakuhali, sada mudro šute, a vratimo se na njih sada. Dakle, zapamtite ovu rečenicu i ono što danas često možete čuti, općenito o pozdravu za dom spremni dana.
nas. Dakle, mi ne želimo poveznice s drugim svjetskim ratom. Temelj nam je Domovinski rat. Ajmo sad na osnivače HOS-a. Osnivač HOS-a, Dobroslav Paraga, 1992. godina. Jedan u nizu njegovih intervjua. To je duh hrvatskog borca koji danas gine s imenom pogledovnika na ustima sa slovima nezavisne države Hrvatske, koji se nije bojao već i prošle godine kad Vrhovništvo i Tuđma nisu priznavali da će Hrvatska biti napadnuta, a naši dobrovoljci HOS-a stavili su si na desni rukav za dom spremni i tako dalje i tako dalje. By the way, meni je danas nevjerojatno slušati ljudi iz vladajuće stranke kako brane ovo, a kad odete, a ne znam kako bi ovo sad uopće više mi stvarno, neke stvari su mi nevjerojatne. Dakle, ti ljudi se ponašaju kao da su pisali na svahiliju i kao da su živjeli u Kambođi. Vi ste studenti, odite u sveučilišnu knjižnicu, odite u bilo koju knjižnicu i uzmite bilo koje novine iz 91. ili 92. godine. Pa ti ljudi ne da su se toga sramili, ne da su, da nisu to govorili, nego su se time ponosili. Ponosili su se time, kao što kaže dozapovjednik HOS-a, HSP nikad nije krio svoje veze s NDH, s desetim stranjem i sa ustaškim pokretom. Dakle, imamo ovakvu situaciju, a sad se vratite, dakle, ne želimo poveznicu s drugim svjetskom ratom. Ili želimo? Dakle, gdje, u čemu se stara? Dakle, zašto ne kažete, da, htjeli smo, ne kažem svi dečki, posebno ovi poginuli, dakle, ono, uopće neću sad o tome govoriti, ali, molim vas, nemojte nas obmanjivati. Ali, ovakvih imate citata koliko hoćete. Ili, na primjer, ako se pitate, uopće ne moram govoriti o HOS-u, ne bih volio sad stvarno dakle to, ali mislim i sama kratica. 44. godine, kao što povjesničari veliko znaju, 44. godine, ustaška vojnica i domobranstvo se ujedinjuju u HOS, Hrvatske oružane snage. Onda, 91. godine, nastaje HOS, Hrvatske obrambene snage. No dobro, dakle, ako je bilo dilema, i ne znam zašto, dakle, ovakve stvari postoje na YouTube. I nekoliko citata. Ako treba, samo ću pojasniti imena, dakle, Ante Đapić, bivši gradonačelnik Osijeka, saborski zastupnik, i dakle, jedan od osnivača HOS-a, dakle, jedina krivnja ustaškog pokreta tome što nije uspio. Pogovornik Ante Pavelića, dakle, ženio njegovu kćer. I kao što znate, Ante
Pavlić u emigraciji osniva HOP i Pšeničnik dolazi u Hrvatsku i osniva novine, nezavisnu državu Hrvatsku, u kojoj onda objavljuje ovakve stvari. Ovo je zanimljiv, ja imam recimo ovo sad ćete vidjeti, ovaj citat mi jako zanimljiv, kako on vidi ono što se često naziva izdaja i sramota i bijeg Ante Pavlića. E sad, ako vas zanima kako je izgledao, kako izgleda Srećko Pšeničnik, dakle, to je ovaj lik, ne budući ministar kulture i ne budući Bujanec, nego je to, dakle, to je ovaj lik. Slučajno se našli mladi hrvatski desničar, koji predvode i tako dalje. Međutim, ja sam se trudio i zahvaljujem se knjizi Antologija suvremene hrvatske gluposti, koja je sve ovo objavila, možete ju podignuti pročitati. Ovo je predsjednik Sabora Hrvatske, doktor znanosti, koji, molim vas, i vi predstavnici, i predstavnici Međunarodnog crvenog križa, koji su tijekom rata više puta posjećivali Jasenovac, ustvrdili su da on nije ni lječilište, ni mučilište. Čak štoviše, gostima je bio priređen i kraći kulturni program, u sklopu kojeg su zemlje dijelovi iz male forami, koje logoraši ne bi mogli uvježbati bez dozvole nadređenih, što također govori o karakteru Senovca. Logoraši? Zašto su oni tamo? Zašto su se okupili tamo da bi izvodili predstavu? Saborski zastupnik, kasnije sudac Ustavnog suda, Vice Vukojević. Za vas koji ne znate hrvatsku povijest, Vlatko Maček je bio osvjedočeni jugoslavenski državotvorac, do srži zadojen slavenstvom i panslavizmom, taj panslaven i jugoslaven rado je surađivao sa svim tadašnjim hrvatožderima, a nije prihvaćao NDH jer je narodno postojala mogućnost da postane ovisno Njemačkoj. Što se na sreću nije dogodilo, nikad nije bilo ovisno NDH Hrvatskoj. E, međutim, 90. godine u stvari se otvorilo jedno potpuno novi odnos prema prošlosti općenito. Ne samo prema, dakle, revizija odnosa prema prošlosti potpunosti. Ovdje je, dakle, kolegica od mojih kolega, doktorica Agneza Sabo, koja je bila alfa i omega tada za udžbenike i za obrazovne programe. Dakle, evo, vidite, dakle, nije istina da su Hrvati bili pod Vaša Padovića, nego su oni samo bili na prijestolju u Hrvatskoj. Ili, recimo, još bolji, Mihanović, Ivan Tolje. Mi ne možemo reći da godine 1102. nakon gubitka narodne dinastije nismo imali državnost. Mi jesmo imali državnost, ali nismo imali državu. I direktor Hrvatske televizije i tako dalje, ostalo, u Poljskoj bio poljski, u Češkoj češki, u Mađarskoj mađarska, u Hrvatskoj srpski komunizam. Što je normalno, ne bi ga mi nikad imali, jer naravno da Tito kao komunist, Hebrang kao komunist i svi ostali komunisti su u stvari ne Hrvati. Idemo dalje. Ove riječi su krenule u praksu. Dakle, od 45. do 90. godine na području Hrvatske je podignuto oko 6000 spomenika NOB-a, posvećenih narodnooslobodilačkoj borbi. Dakle, uglavnom su to bili spomenici najvećim dijelom žrtvama terora. Mladim, starim ljudima, civilima, ali i vojnicima, partizanima, koji su poubijani ili su poginuli u ratnim djelovima. Zašto ovo kažem? Dakle, ili civilima, koji su ubili Italijani, Ustaše, Njemci i tako dalje, ili mladim ljudima, kao na primjer pripadnicima prvog partizanskog odreda, svi Hrvati, koji su poginuli već 41. i 42. godine. Nikakve veze s Blajburgom, nikakve veze sa Golim otokom, sa Miloševićem, Šešeljem, Arkanom, sa Bilkim, nikakve veze. Imali su spomenike. Da li su trebali svi biti podignuti, da li su imali svi umjetničku vrijednost, naravno da možemo o tome pričati. Između 90. i 2000. oko 3500 uništeno, većina neporušenih su u ovim krajima. Zanimljiva je jedna usporedba koju sam našao negdje, da se u stvari rušenje je
najmasovnije na području cijele bivše Jugoslavije bilo u takozvanoj Republici Srpskoj Krajini, ali sa opet sada četničkih pozicija. Na primjer, oni partizani koji su bili Hrvati, a pomagali recimo srpskom stanovništvu, njima Marko Orešković i tako dalje. Do danas ih je možda oko 400 obnovljeno i naravno ovdje bi ja pridodao još nešto. Dakle, po istraživanju Ante Lešaje u njegovoj izvrsnoj knjizi Knjigocid, predlažem vam da to pogledate knjigu, on je napravio veliku analizu i po procjenama, naravno ne možemo reći da je 100% točno, ali otprilike skoro 3 milijuna knjiga je odstranjeno iz hrvatskih knjižnica, gradskih i školskih, ukoliko su bile A na ćirilici, na ekavici, ili su bile o narodnooslobodilačkoj borbi, o partizanima, o komunizmu i tako dalje. Da je bilo tu svega i svačega i da je bilo toga što je skupljalo prašinu, bilo je. Ali da je trebalo svega se riješiti, o tome bi se dalo pričati. Međutim, da vidite kako to izgleda u praksi. Ovo je spomenik Vojina Bakića, spomenik pobjedi, spomenik narodu, heroju Slavonije, podignut 68. godine, u tom trenutku najveći apstraktni spomenik na svijetu, 30 metara visok, dominirao je dijel na blizu Požege. Imao je temelje odlično napravljene da može izdržati potrese i klizanje terena. Zbog toga je zločesti Bakić, baš jer su se dečki namučili kada su postavljali eksploziv i slikali se da ovjekovječe tu situaciju. Naime, nekoliko puta su morali donositi eksploziv, jer nikako srušiti taj nevređajući čelik i sve skupa, nikako. Spomenik iznad Sinja, Košutama, gdje su borci prvog partizanskog, pardon, splitskog partizanskog odreda su uhapšeni i onda streljali odmah, malo dalje. Ovako izgleda spomenik, 90. kraj 21. početku 22. Recimo Sisak, spomenik Ustanku, ovo tu je spomenik, danas. Ovo je gledano s prozora biskupa Vlade Košića, dakle tu je njegov. Mislim, nisam ja snimao studa, tu je moj prijatelj koji je snimao, ali nije ni on od Vlade Košića, nego smo se stali sa strane. Ovo je za mene najgori mogući, bez obzira što je svaki. Ovo je gimnazija u kojoj sam ja išao, u kojoj sam ja predavao. Ovo je gimnazija iz koje je od 41. godine otišlo, usprotivilo se situaciji u gradu, masovnom odvođenju Židova i Srba, uglavnom u Jasenovac ili u okolne jame. Dečki i cure iz srednje škole. Ja se sa svojim prijateljem znam ovih dana zezati, mislim si, kad je vanje tako hladno i budem 10 minuta i mjehur mi se upale, mislim kako bi ja u partizane. Ovi dečki i cure su 41. godine otišli. Većina su bili, neki su bili Hrvati, neki su bili Srbi, neki su bili Židovi. Otišli su iz 4. razreda gimnazije. Su otišli u borbu i odmah poginuli. I škola im se nije odužila, nego je stavila ploču, dakle, iza redova učenika ove gimnazije, dali su svoje živote itd. itd. Ovdje je ploča. Dakle, nema više. Ovo je spomenik u odrekle Siske, iz kojeg je najviše ljudi otišlo u prepartizanski odred i pominulo se ovo, ovdje su njihova imena, svi Hrvati, svi. Krajem 1991. godine postavljeno je toliko eksploziva, to sam pričao sa tadašnjim Alfom i Omegom Siske, Đurom Gradacem, i molim sam da mi kaže gdje je porušen taj spomenik, gdje je danas? On mi je rekao, gle, dečki su se malo zaigrali, stavili su previše eksploziva, tako da je ošlo u prah. Tako da danas na tom mjestu ipak ne zjapi prazno mjesto, na istom mjestu je danas ovaj spomenik. I da ne dužim puno sa spomenicima, ovo je Ogulin, dva spomenika, jedan posvećen žrtvama fašističkim žrtvama, odnosno dakle, žrtvama koji su Talijani ubijali taoce,
i žrtvama Ustaša koje su poubijali također pripadnike partizanske jedinice. Ali da ne bi pomislili samo da su u fokusu bili samo partizanski ili ovo, ovo je Gospić 60. godina. Glavni trg, spomenik Nikole Tesle, ovo je taj trg danas, popularno tamo zovu Balerina, a u stvari spomenik se zove Vila Velebita. Što ne kažem, i Vila Velebita zaslužuje svoj spomenik, nemam stvarno ništa protiv. Međutim, Nikola Tesla je 92. godine, mislim da u veljači, ako se dobro sjećam, je dakle, i toliko je eksploziva postavljena da čak nisu mogli ni odljev napred, a inače, mislim, to nisam spomenuo, većina ovih spomenika su radovi uglednih akademskih kipara, ovo je recimo konkretno mislim da je Kršinića, Ivana Kršinića, poznatog toga kipara. I dolazimo sad, dakle, polako se, evo, sad ću, uskoro ću završiti pa da vas ne gnjavim. 90. godina događa se to da nastava povijesti postaje jako bitna. Povećava se satnica, u osnovnoj srednjoj školi. I naravno, cilj je kreiranje sada nove kolektivne memorije, novog kolektivnog identiteta. Tu sad bi se vratio na onu priču o dva narativa koja se sukobljavaju. I kasnije ću se toga spomenuti, često koristim primjer iz vlastitog života kada sam ovdje došao studirati. Sa mnom je došao studirati dečko koji je došao iz Australije. Bio je iz, dakle njegovi su djedovi bili iz političke emigracije. I, a on je stvarno bio ono, jako jedan fin dečko i volio je, znam da je njegovu začuđenost kada smo dobili maškine na ćirilici, a on nikad to pismo nije vidio. I onda tražio da mu napišemo u kolonu ćirilicu, latinicu, pa će onda on tako čitat, knjiga je neke 800 strana, eto, zaboravi studij. Međutim, bilo je zanimljivo razgovor s njim, ti narativi. Kada je on rekao meni Hrvoje, ja dok nisam došao ovdje nisam znao da Bosna nije u Hrvatskoj. Ja sam doma, mi smo imali kartu do Drine i kad sam ja pitao tatu čije je Željo klub, i sam rekao, pa Hrvatski. A Velež iz Mostara, isto Hrvatski. Dakle, potpuno drugi narativi. Sjećam se u petom mjestu 92. kojeli smo sjedli vani i sjetili se dakle, datuma kada je Tito umro, pa su sve sirene svirale i tako dalje. Smo pitali njega, sjećaš li se ti u Sidneju? Onda rekao, sjećam se, taj dan svake godine smo imali besplatno piće i hranu svim hrvatskim klubovima. Dakle, opet jedan drugi narativ. I ono što je možda najzanimljivije, ja ga pitam, pa dobro Ivane, je li istina da ste svi tamo bili za Pavelića? A on kaže, nije istina, moji su bili za Luburića. Dakle, to su ti različiti narativi koji su se sada onda došli u doticaj. Da li je nastava povijesti 90. godina postala neselektivna, netendenciozna, neideologizirana, pokazat ću vam na nekoliko primjera iz nekoliko udžbenika iz tih godina. Naravno, pojavljuju se nove kontroverzne nulte godine, na njih se najviše obraća pažnja, ne toliko naravno ni na neke druge stvari, iako i tu se miče bilo što ima veze sa marksizmom. Postaju neke ličnosti, postaju kontroverzne. Nećete vjerovati, dakle, kontroverzna ličnost postaje Ljudevit Gaj. Kontroverzna ličnost postaje biskup Josip Juraj Strossmayer. Zbog svog obojica, zbog svog južnoslavenskog afiniteta. I što znači kontroverzno? Znači da ako im je prije posvećen veći prostor, sada su svedeni na jednu rečenicu. Ali se, dakle, bitno mijenja odnos. Naravno, kad govorimo o tendencioznosti, to ćete i vidjeti, ono što je poanta, da se u principu počinju, dakle, ako je do 90. godine, baš zbog krvavog sukoba, 45. 45. se pokušalo izgraditi novo društvo na boljim primjerima, na rekao primjerima suradnje, naravno, isticanje i ovih drugih, ovih groznih stvari, ali toga, ovdje sada imamo upravo suprotno. A vidjet ćete u zaključnom slajdu ću ja pokušati da svoje obrazloženje zašto je to tako. Ovo je jedan citat, novi. Dakle, udžbenik mora biti napisan iz hrvatskog stajališta i u njemu moraju biti iznesene hrvatske istine. Dakle, mislim da dovoljno
vas školovani i išli u školu dok su ovi udžbenici bili. Inače, meni je zanimljivo, kolegica Snježana Koren je u jednom tekstu napisala: sva sreća što učenici ne čitaju udžbenike, nego ih više u stvari čitaju oni koji se njima bave. Evo, kao na primjer u ovakvu situaciju. Udžbenik za četiri raz gimnazije, on sam uzeo udžbenik za četiri raz gimnazije iz 93. i iz 98. na drugi razred strukovne škole. Dakle, ovo je sad tema Drugi svjetski rat. Dakle, ja tu moram reći jednu stvar koju sa Snježanom se ja tu, ona se ljuti na mene, jer ja kažem, nikada, u zadnjih 25 godina, mi nismo imali službeno da je Nezavisna država Hrvatska bila dobra, da je pomenik bio heroj, da nije bilo Jasenovca i tako dalje. Ona se tu ne slaže i ona vidi pod tekst koji je bitno drugačiji, ali evo, ja ću vam sada prepustiti da vidite, odnosno da vidite kako izgleda relativiziranje, kako izgleda naglašavanje nečega, a izbjegavanje nečega drugoga. Naprimjer, evo, dakle vidite, ustaše su, naravno, uvijek je sljedeći Njemačku, činili strahovite zločine protiv Židova i Cigana, a također i protiv Srba, ali zbog čega? Zbog njihove prijašnje hegemonističke politike te pojave četnika i njihovih zločina u Hrvatskoj. Osim što je ovo kronološki potpuno netočno, jer da četnici se ne pojavljuju prije osnivanja Nezavisne države Hrvatske. S druge strane, za onu sirotinju iz Banije, slike, iz Like, polupismenu, seljake, zar njih možemo ubiti, odvesti u logor zato što su zbog velikosrpske hegemonističke politike. Dakle, ali, ja vam kažem, ovo nije bilo takav tekst, ovo je udžbenik. Dakle, opet su nešto Jasenovcu, četničkih zlodjela i tako dalje. Naravno, ovdje nisam rekao, zanimljiva je lekcija u kojoj, dakle, nema nikakvih brojeva. Dakle, ono, bilo je žrtava jednih i drugih, tako dalje. I zanimljivo je da se u tekstu govori o stradanju HSS-ovaca puno, puno više nego, dakle, o stradanju Židova, Roma i Srba. Ovo sad sam samo izdvojio neke stvari. E, ali je zanimljivo, recimo, kada se govori o četnicima. Dakle, ovo je tekst o četnicima, za one, to je onaj tekst sa strane za one koji žele znati više. Dakle, dopunsko štivo. Ljudima bi odrezivali i razmrskavali glave, izrezivali grkljene, vadili oči, rezali uši, nosove, ruke i noge, guli kožu s glave i tijela, odrezivali spolne organe, nabijali ljude na kolac, pekli na ognju, trgali noge. Da li je toga bilo? Vjerojatno je. Ali ovo spominje se, ali dakle, nijedna spomena o tome kako su izgledali, recimo, ustaški zločini. Da li je tu možda bilo kakvog nabijanja na kolac, kopanja oči ili nečega? Dakle, hoću samo reći, naravno da je zločina bilo i naravno da su četnici činili stranične zločine, ali imate u udžbeniku naglašavanje, isticanje isključivo jednoga, a pokušaj na svaki način da se relativizira ili barem umanje drugo. Uvijek je pod pritiskom Njemačke. Naravno, protivnici i neželjene osobe u NDH i osim ubojstva, oni su uglavnom u stvari stradavali od zaraznih bolesti, nehigijene, istrpljenosti itd. Nestankom Jugoslavenske države, dakle stvaranjem Nezavisne države Hrvatske, prestalo je sveobuhvatno nasilje nad hrvatskom nacionalnom kulturom, te ono NDH doživljava razvoj. Njegovanje hrvatskog nacionalnog identiteta. Dakle, sve ovo imate u trenutku kada imate ustav u kojem se govori da nasuprot NDH, da su partizani, slavi se, dakle, njima se daje praznik, a sad ovdje imate, osim partizana, pobunu protiv NDH, gdje su i srpski četnici koji su u Hrvatskoj bili organizirani još prije rata. Četničke postrojbe su radile na rušenju Hrvatske, nastoje iskorijeniti Hrvate i ostalo na srpsko stanovništvo itd. Dakle, ja sad uopće ne želim ulaziti kao povjesničar, polemizirati s ovim glupostima, jer dakle, kronološki kraj, dakle, to ne, apsolutno nema nikakve veze. Dakle, da li su četnici prije NDH, dakle, to su sad termini, podčinjeni, mislim, ne moram govoriti, dakle, da ja sam doktorirao na periodu nakon 45. godine i znam koliko nas je malo doktoriralo na tom periodu. Dakle, nema pravih istraživanja i to ja apeliram uvijek kad ljudi kažu treba li se politika miješati u rat povjesničara, treba.
tako što će nam trebati dati novaca da radimo, da vam, da radite na projektima. Ali ok, vratimo se ovdje. Nikakvih znanstvenih istraživanja u tom trenutku nije bilo, nije moglo biti do 90. godine, naravno, mislim, bilo je, ali naravno, bili su marksistički orijentirani, pod utjecajem partije, tako dalje. Ono što nam je, trebalo novi val istraživanja koji će sve ovo, naravno, i revidirati. Nije revizija samo po sebi loša. Međutim, pričati o okovima, o počinjenom položaju, ali pogledajte ovo model sad. Ovo je tekst užbeštika. Stvaralački sposobne ljude često su poprijeko gledali komunisti. Jer njima nadređeni nesposobni rukovoditelji, ne bodo Hrvati, jer njima nadređeni nesposobni rukovoditelji nisu zapravo uvijek ni shvaćali što ti sposobni ljudi mogu, predlažu i za što se zalažu. Za sve to da bi se što više sputalo i onemogućilo Hrvate, nepravedno je tendencijalno im se nametao teret krivnje i tako dalje, mnogi su, dakle nisu mogli biti konzulni ambasadori, jedan najviše ministra vanjskih poslova i predsjednik države dobrodni Hrvata, ali nema veze. Srbi su bili ravnopravni u službama i tako dalje, i onda recimo imate opet laž. Sam Tito, iako Hrvat nikad nije javno isticao, što nije istina. Ali onda dakle tipa da mnogi hrvatske pjesme nisu se smjele pjevati, ne znam da li ste znali, jedina socijalistička republika u Jugoslaviji koja je imala himnu je bila Hrvatska i himna se zvala i zove se Lijepa naša i u njoj nijedan redak nema, dakle Hrvat kad se spominje nije maknuto. Naravno da je bilo pjesama, bilo je Leta, Ustani, Bani i tako dalje, ali Lijepa naša je bila službena himna socijalističke republike Hrvatske. Hrvata, inferior, Srfra je bila Srposlavija. Dakle, ja ne govorimo o žargonu, dakle, mi možemo sad govoriti, možete čuti nekoga kaže to je bila Srfra, ali ovo je udžbenik. Ovo je udžbenik 90. godina. Drugu Jugoslaviju nije prihvaćala ogromna većina njenog stanovnika. Srbizirani sustav vlasti i tako dalje. I samo par dakle slajdova o samostalnoj Hrvatskoj, ovo je recimo iz 93. Dakle, u udžbeniku imate javni mediji iz Beograda, stalno su širili laži kako su Srbi u Hrvatskoj ugroženi, kako hrvatski policajci zatvaraju, muče, ubijaju Srbe, kako ubijaju čak i srpsku djecu, na primjer Aleksandru Zec. Te propagandne dezinformacije uvodile su optice kod kakve stravične izmišljotine, ali onda je Franjo Tuđman čvrsto držao političko kormilo u svojoj ruci itd. Naravno, zanimljivo je bilo pratiti u udžbenicima odnos kada je počeo rat između Hrvata i muslimana, odnosno Hrvata i Bošnjaka. Vrlo, vrlo malo, ili ako se spominje, onda kaže suradnja Hrvata i muslimana nije zadovoljavajuća. Kraće vrijeme, međusobno se bore. Između osnovog, dakle, to vrijeme postajanje logora, zbog kojeg su neki ljudi u Hagu optuženi za ratni zločin. Spominju se srpski logori, nabraju, ali recimo hrvatski ne. Ne spominju se čak ni srebrni. Onda, naravno, to su Soroševa fondacija, koja izaziva nezadovoljstvo. Bez toga, zanimljivo mi je ovo. Kaže, kako Soroševa fundacija preko Instituta otvoreno društvo troši milijuna izazivanja nezadovoljstva u zemlji i preko izbora rušenja. Demokratski izabrana predsjednik. Ali hrvatski narod ne nasjeda tako prosim nacijama i onda se dogodilo da je srušio. Nije znači da je bila tako neprozirana. Naravno i o privatizaciji je zanimljivo, to mi je kao što je neki dan gospodin Šeks rekao, privatizacija nije bila pljačka, ali su u njoj činjene pljačke. Dakle, ovdje sada nije to, nego da, bilo je problema, ali u stvari je to već počinjeno u Jugoslaviji. Dakle, nije to da smo mi, nego su u stvari to udba, pa onda to ide tamo. I evo, završavamo, zadnji slajd. Što se u stvari dogodilo, dakle, onaj sukob, narativa o kojem govorim. Bilo je potpuno normalno i očekivano trebalo je revidirati hrvatsku povijest, trebalo je revidirati nastavu povijesti, trebalo je teme koje su bile zanemarivane, prešućivane itd. Međutim, mi smo dobili ovdje u stvari u ključnom trenutku ljudi koji su došli ipak ili koji su imali, čija priča je legitimna. Čija priča je svakako dio našeg kolektivnog, dakle, 20. stoljetnog bivanja
potpuno novinarati. Međutim, ono što je puno bitno po meni, i uvijek se je za mene, ja mislim da se to je ono ključno, je u stvari, nisam znao kako ovu paru pointu napraviti, pa ovaj. Znači, 90-ih se godina u stvari dogodila jedna inverzija. Umjesto da proučavamo 20. stoljeće, kako bismo shvatili što nam se dogodilo 90-ih, mi smo kroz prizmu 90-ih počeli ne samo proučavati, nego ocjenjivati cijelo 20. stoljeće i onda imati situaciju. S obzirom da u tom trenutku, dakle, antifašisti jednako partizani, iz partizana je izašla Jugoslavenska narodna armija. Ako je Jugoslavenska narodna armija rušila Vukovar, ako su njoj Šljivančani, Ratko Mladić i ostali, onda je obračun sa JNA, u stvari obračun s partizanima. I onda je rušenje spomenika potpuno legitimno kad izvučete iz ovoga na ovaj način. Ili, s obzirom da 90. godina Hrvatska je napadnuta od Jugoslavije, Hrvatska izlazi iz Jugoslavije, Jugoslavija je protivnik, onda ta Jugoslavija nikad, niti jugoslavenstvo, pa čak ni Štrosmajerovo, nije moglo biti dobro. I dakle, treba se obračunati i sa Štrosmajerom i sa Jugoslavijom bilo kada. Drugim riječima, u tom trenutku prikaz prošlosti je odraz tog trenutka. Trebalo je na neki način legitimirati. Dakle, kako vi možete sada imati kako možete imati primjere koji govore o slozi Hrvata i Srba? Kakav Nikola Tesla? Kakav hrvatski, pardon, kompozitor hrvatske himne Lijepe naše Srbi, Josip Runjanin? Kakav Petar Preradović? Kakvi, šta ćemo to spominjati? Moramo spominjati, dakle, jer moramo na neki način pokazati da u tom trenutku što smo u ratu nije to slučajno. Ima to svoje stoljetne uzroke. I dolazimo i do ovoga između ovog što se čime sam i počeo. Doista su nešto što se nikad nije smjelo dogoditi. Trebalo revidirati hrvatsku prošlost, odnos prema hrvatskoj povijesti. Trebalo je. Trebalo je ukazati na sve zločine koji su učinjeni 45. 75. Nema uopće nikog problema. Trebalo je analizirati Lugojevska groza Tita, Jugoslavije, sve trebalo. Ali nikako se nije smjelo dogoditi ovo. Hrvatska i Hrvati u svojoj prošlosti, kao i Srbija u svojoj prošlosti, odnosno na četnike, dakle, Hrvatska u svojoj prošlosti ima i itekako pozitivnih primjera patriotizma i borbe za hrvatske interese. Ustaše to nisu. Ja danas neću predavati o Ustašama, niti o nezavisnoj državi Hrvatskoj, ali situacija u kojoj su oni postali nespačeni nacionalisti, antikomunisti, dogodila se u stvari stvar koju ja, recimo, kad gledam, kad se vratim nazad u 91. godinu, dakle sad ne govorim kao povjesničar, nego neko koji je bio u tome, u stvari imate 91. godine, gledate, koga možemo, kad se osvrnemo unazad, ko nam može biti uzor? Ko se to borio protiv Srba, protiv komunizma, protiv Jugoslavije, za neovisnu hrvatsku državu? Ustaše. Zašto onda oni ne bi bili dobri dječki? I od tog trenutka, u stvari, počinje jedno potpuno pogrešno vezivanje hrvatskog patriotizma, hrvatskog osjećaja ljubavi prema domovini, prema narodu, hoćete, uz nekoga ko to ničime nije zaslužio. Apsolutno ničime. I evo, ja ću, pošto sam odužio više što sam htio, ja ću s ovime stati i stvarno, evo, volio bi i da prokomentiramo, nemojte kolega bi čekajte, bilo kako pitanje, bilo šta, bilo koji komentar, sugestija, znate, ja sto puta sam to rekao, najbolje komentare nikad neću, kad se sad sjednemo, profesor Agičić, Budak, ja, kad mi počnemo pričati, to je tu negdje, imamo nekaj, međutim, s vama, koji s ovim nemate veze, sa strancima, i mi je najdraži, s mladim ljudima posebno, dakle, jer ukažu na neke sfere, na neke, neke stvari iz prošlosti koje ja, evo priznam, dakle, sigurno puno toga griješim,
sigurno puno je toga krivo zaključujem, ali zato bi volio evo da uspostavimo dijalog, jer u principu upravo dijalog je jedino što može. Dakle, bilo kakvi monolozi, bilo kakva rasprava koja završava time da ja nakon toga moram imati policijsku pratnju, nije dobra. Ne može to biti 21. stoljeće. Ne može to biti demokratska Hrvatska. Ja mogu biti patetičan do kraja i stvarno reći da stvarno, dakle, dečki koji su 91. godine i bilo kad koji su izginuli, koji danas se sjetimo, ako se sjetimo za Sisvete, sjetimo se, nije to to. Ne može to biti to da ja sam problem za ovu državu i da meni to govori Slaven Letica, da mi to govori Zdravko Tomac, da mi to govori ljudi koji su gradili socijalizam, koji su se nudili Miloševiću 90. godine, koji su bili članovi partije, meni sad govore, ja sam sada u ovom društvu ispao problem. Naravno da se može polemizirati s mojim stavovima, ali molim vas, samo mi recite sada, nemojte mi pismo slati.